Vodostaj Save kod Jasenovca danas u podne iznosio povijesnih 928 cm, čak 20 cm više nego rekordne 1970. godine. Stanje na terenu i dalje dramatično. Prvi rođendan Plave televizije, kanala VTV-a koji pokriva područje Virovitice, Požege, Bjelovara i Slavonskog Broda. Mala, no uigrana i profesionalna ekipa u domove tog dijela Slavonije svakodnevno donosi sve aktualne događaje i zanimljive priče. Mislim da smo mi u protekloj godini uspjeli barem donekle ostvariti svoj cilj, a to je biti lokalna televizija, dakle stvari koje se događaju na ovome području prikazati našim gledateljima. U sklopu 23. lutkarskog proljeća u Vukovarsko-srijemskoj županiji dodijeljena priznanja za životno djelo na području hrvatskog lutkarstva. Ovo više kao da ide Božić, a ne proljeće. Upravo tako, vjerovali ili ne, danas u 17 sati započelo je proljeće, a na prvi dan proljeća obilježen je i Međunarodni dan sreće. Dovoljno razloga da vas upitamo, jeste li sretni? Dobar vam večer, poštovani gledatelji, počinje Dnevnik. Vodostaj Save kod Jasenovca danas u podne iznosio je povijesnih 928 cm, čak 20 više nego 1970. godine, koja je bila dosadašnji rekorder. Više o stanju na terenu, ali i o ostalim aktualnostima u pregledu koji smo pripremili. Ekipe Crvenog križa osmi dan pomažu stanovništvu na poplavljenom području Sisačko-moslavačke, Ličko-senjske i Karlovačke županije, gdje je svakodnevno 115 volontera i djelatnika Crvenog križa na usluzi mještanima, osiguravaju nasipe i štite naselja od poplava. Unatoč snijegu, hladnoći i vjetru iz Crvenog križa poručuju da će nastaviti pružati pomoć poplavljenom stanovništvu. Protupoplavni vod namjenski organiziranih snaga, oružanih snaga sa 253 pripadnika i motornim vozilima i strojevima angažirani su danas na tri lokacije u Sisačko-moslavačkoj županiji. Zbog porasta vodostaja na širem području Novske i općine Jasenovac angažirane su još tri dodatne stanice HGSS-a sa čamcima. Vodostaj Save rastao je noćas oko pola centimetra na sat i u 12 sati iznosio 928 cm. Dosadašnji rekord iz 1970. godine iznosio je 907 cm. Saborski odbor za Ustav, Poslovnik i politički sustav postigao je kompromis oko sadržaja novog poslovnika, a hoće li u petak biti i izglasan, ovisi o tome kako će se izjasniti zastupnici SDP-a, koji su najavili da će glasati po savjesti. Zastupnici vladajuće većine na trećoj sjednici odbora na kojoj se razmatrao prijedlog novog poslovnika pristali su oporbi dati pravo da uvrštava u dnevni red točke koje su joj važne, i to na način da će se u roku od 7 dana raspraviti o točki koja se na dnevnom redu nalazi najmanje 60 dana, i to uz potpise 30 zastupnika. Uz to prihvaćen je i kompromis da prvog dana zasjedanja u tjednu klubovi zastupnika mogu slobodno govoriti o temama koje smatraju važnima, odnosno zatražiti stanke u terminu od 9.30 do 10.45, dok bi u sve ostale dane stanka bila u razdoblju između 13 i 14 sati i 15 minuta. Oporbeni zastupnici danas poslije podne u saborsku su proceduru uputili prijedlog za opoziv potpredsjednice Vlade i ministrice gospodarstva Martine Dalić zbog Agrokora i afere Savjetnici, koje je potpisalo 37 zastupnika iz 6 oporbenih klubova i redova nezavisnih zastupnika. Nakon predaje zahtjeva predsjedniku Hrvatskog sabora, politički tajnik Mosta Nikola Grmoja ocijenio je da je taktiziranje oporbe bilo uspješno, kao i u slučaju noćne akcije i amandmana s kojima su išli na poslovnik. Premijer Andrej Plenković izjavio je da će se na ovotjednoj sjednici vlade najvjerojatnije naći i Istanbulska konvencija zajedno s interpretativnom izjavom, a u pogledu SDP-ovih najava da neće glasovati za ratifikaciju konvencije upravo zbog te izjave, odgovara kako bi volio da se to dogodi jer bi to pokazalo da je riječ o politikanstvu, te bi se postavilo pitanje kredibiliteta oporbe. Rekao je to premijer nakon što je u kompaniji Ericsson Nikola Tesla nazočio prezentaciji pod nazivom Usmjereni na budućnost. Novinari su ga pitali i može li otpor
Katoličke crkve i udruga te dijela stranačkih kolega prema konvenciji spriječiti njezinu ratifikaciju u Saboru, na što je Plenković odgovorio kako smatra da će saborska rasprava biti dobra prigoda da se o toj temi malo sadržajnije i argumentiranije porazgovara u hrvatskoj javnosti. Prije točno godinu dana s emitiranjem programa započela je Plava televizija, novi kanal nakladnika VTV-a, a za koji smo dobili koncesiju za digitalnu regiju D2. Područje obuhvaća dio Bjelovarsko-bilogorske i Brodsko-posavske te Virovitičko-podravsku i Požeško-slavonsku županiju. Želja je bila programom prvenstveno lokalnog i regionalnog sadržaja približiti se cijeloj Slavoniji. Prva godina rada Plave televizije je prošla, kakva je bila, reći će nam kolege iz Virovitice, mala ali uigrana ekipa koja svakodnevno prati značajne događaje s tog područja. Svoj prvi regionalni dnevnik emitirali su upravo na današnji dan i od tada u domove žitelja tog dijela Slavonije svakodnevno donose sve aktualne događaje i zanimljive priče. Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Gledate Regionalni dnevnik, emisiju u kojoj ćemo vam svakim radnim danom donositi aktualnosti iz Virovitičko-podravske, Požeško-slavonske, Brodsko-posavske i Bjelovarsko-bilogorske županije. Ovako smo prije točno godinu dana u Virovitici počeli pisati povijest Plave televizije. Iza nas je danas više od 250 regionalnih dnevnika, a važnost lokalnih tema i sadržaja prepoznali su i gledatelji. Gledate Plavu televiziju? Povremeno. Što mislite o Plavoj televiziji? Pa mislim da je to dobar projekt. Te male lokalne televizije mogu puno kvalitetnije prenesti vijesti nego nekakve velike televizijske kuće koje uglavnom ne interesira to. Jel? Tako da, to je dobra, pozitivna stvar. Pogledam povremeno. Evo, koliko uspijem, ali pogledam. Da, mislim da je dobro i korisno. Sigurno obuhvaća ove lokalne sve neke događaje, tako da je dobro da se ljudi informiraju. Gledamo ponekad kad vam dozvole klinci. Što mislite o njoj? Pa, čestito vam, lijepo radite, sam nastavite tako dalje. Super, pa počeli smo ju gledati naveče do 1 sat posle ponoći gledamo. Televizija je super. Drago nam je da naši gledatelji uz pohvale imaju i svoje prijedloge za poboljšanje programa. Što mislite o Plavoj televiziji? Što mislim? Pa da je dobra, mogla bi biti još malo bolja. I malo ujutro ranije da počnete. Oko 8 sati to bi bilo. Mislim za moj pojan. Žao mi je, ne mogu čuvati to signal. Evo. U proteklih 365 dana naše kamere ovjekovječile su brojna događanja i ljude koji su na neki način obilježili proteklu godinu. Bilo da se radilo o sportskim, raznim društvenim ili političkim događajima, naša kamera uvijek bila na mjestu događanja i informirala lokalnu javnost. Mislim da smo mi u protekloj godini uspjeli barem donekle ostvariti svoj cilj, a to je biti lokalna televizija, dakle stvari koje se događaju na ovome području prikazati našim gledateljima. Na području D2 digitalne regije, za koju Plava televizija ima koncesiju, u protekloj godini proizveli smo gotovo 9000 minuta informativnog programa. Naši su prilozi vrlo često i u specijaliziranim emisijama Plave Vinkovačke televizije, koje prate poljoprivredu i gospodarstvo. Svi ti prilazi i emisije nastaju ovdje u ovom studiju. Aktivni smo i na društvenim mrežama za sve one koji ne žele sjediti pred televizijskim ekranima. Unazad 7 mjeseci snimila sam više od 100 emisija Plava uživo. Svi su moji gosti bili odlični i nikoga ne mogu posebno izdvojiti jer nekako u svaku emisiju ulazim da je najbitnija, pa se tako i prema gostima ponašam. Vjerujem, odnosno toplo se nadam da sam to uspjela prenijeti i na naše gledatelje. Osim regionalnog dnevnika, još 4 emisije Plave televizije pronalaze put do naših gledatelja. Lokalno, Kronika Virovitičko-podravske županije, Plava uživo i Brodska razglednica emisije su iza kojih stoji vrijedna i mlada ekipa. 3 snimateljsko-novinarske ekipe trenutno rade, svakodnevno smo na terenu, ulazimo u dvorišta, u domove ljudi i mislim da nam je to zapravo i funkcija progovoriti u ime malih ljudi i pokazati sve ono što je pozitivno i što je dobro na ovome području. Moje prvo televizijsko iskustvo, iskreno nisam znao šta me očekuje, moram priznati da je vrlo zanimljivo i dinamično. Za neki prilog od 3,5 minute potrebno je nekoliko sati snimanja i montaže.
Meni je ovdje super, unazad 4 mjeseca stvarno sam svašta i prošla i naučila. Moram napomenuti da sam još kao mala razmišljala o tome da jednoga dana postanem novinarka, no u toku mog školovanja to se nekako ta ideja izgubila, ali evo sasvim slučajno sam dospjela ovdje i ne žalim ni trenutka. Još uvijek se ne mogu prilagoditi koliko smo svi nekako puni entuzijazma, koliko se dobro slažemo, svaki dan kucnem u drvo nek tako i potraje, jer doista čini mi se da je to ekipa i radna atmosfera kako treba tražiti. Iako za ovaj prilog nismo potrošili sate na snimanje i montažu, i dalje smo tu za vas, u vašem gradu, u vašem selu, u vašem dvorištu. Hvala vam što nas pratite. Kolegama iz Virovitice još jednom sretan prvi rođendan. Vjerujemo da će svoj posao i dalje odrađivati uz jedan veliki osmijeh. A Pokloni mi osmijeh naziv je projekta koji grad Vukovar provodi u okviru programa zapošljavanja Zaželi, kojem su se do sad priključili brojni gradovi i mjesta. Ukupna vrijednost provedbe 100% sufinanciranog projekta u Vukovaru je nešto više od 7 milijuna i 400.000 kuna. Zaposleno će biti 50 žena, koje će skrbiti za 300 korisnika s područja grada. Inače, iz Ministarstva rada i mirovinskog sustava poručili su da su prijave na projekt zaključene, s obzirom na to da je zainteresiranih bilo puno, te je dosegnuta granica za raspoloživa sredstva. Uvodnom konferencijom brojnim uključenima u projekt Zaželi priključio se i grad Vukovar. Pokloni mi osmijeh, kako su projekt nazvali Vukovarci, velika prilika za dugo nezaposlene Vukovarke, među kojima je Jasmina, koja je bila nezaposlena 10 godina. Prvenstveno znači redovna plaća svaki mjesec. To je prvenstveno. A drugo, ja volim raditi sa ljudima, pogotovo sa starijima, tako da to je normalno, da tako kažem. Među novozaposlenima je i Vera, samohrana majka 3 djece. Je jako bitno raditi posao koji voliš, ovo je posao koji ja zaista volim. Mislim da je pomoć starima nešto što meni najviše odgovara. Da sam imala mogućnosti, jesam, imala sam, ali vremenski je to bilo jako vrlo nemoguće i raditi i uklopiti djecu i sve. Ovo mi je drago zato što je blizu mog, dakle, mjesta gdje ja živim. Nisam daleko od djece u svakom trenu, ako me i dijete zatreba mogu biti tu. Opći cilj projekta Pokloni mi osmijeh je osiguravanje uvjeta za zapošljavanje pripadnica ranjivih skupina na području grada Vukovara, a specifični cilj projekta je pružanje usluga za krajnje korisnike kojima je potrebna pomoć u kućanstvu. Projekt je za grad Vukovar itekako vrijedan. Jer se, ajmo reći, jednim udarcem ostvarila dva cilja. S jedne strane 50 žena će naći uposlenje na 24 mjeseca, a s druge pak strane 300 krajnjih korisnika će imati itekako koristi. Radi se o osobama slabijeg socijalnog stanja, osobama slabijeg zdravlja, itekako će im dobro doći ova pomoć. Korisnicima pomoći topla riječ, zaposlenim ženama siguran posao, što je posebno važno s obzirom da je riječ o skupini koja na tržištu rada poslodavcima nažalost nije posebno primamljiva. Po svim statističkim pokazateljima osobe preko 50 godina su najteže zaposlive osobe. Iz grada Vukovara su uvjereni da su projektom obuhvaćeni svi korisnici, odnosno stare i nemoćne osobe, no ako nisu, Pavliček poziva da se jave u Centar za socijalnu skrb ili u gradsku upravu. Mi kao obavezni partneri pomažemo jedinicama lokalne samouprave, odnosno nositeljima projekta, u prepoznavanju krajnjih korisnika koji će primati, znači, uslugu pomoći. To su većinom starije i nemoćne osobe. Uz Centar za socijalnu skrb partner u provedbi ovog projekta je Hrvatski zavod za zapošljavanje područni ured Vukovar, iz kojeg su svjesni potrebe za ovakvim projektom. Prema zadnjim podacima Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, u veljači 2018. godine evidentirano je 1619 nezaposlenih osoba s područja grada Vukovara, od čega su 55% žene ili njih 894. Od tog broja 32% su žene koje su starije od 50 godina, a 42% žena koje su starije od 50 godina imaju završeno osnovno školsko obrazovanje, dok 52% imaju završeno srednjoškolsko obrazovanje. Iz čega proizlazi, projekt je bio pun pogodak. Rekla bih da ovakvim jednim projektom se doista pogodilo i dobro ciljalo upravo onu skupinu koja će se, evo, moći zaposliti na lokalnom tržištu rada.
Inače, iz Ministarstva rada i mirovinskog sustava poručili su da su prijave za projekt zaključene, s obzirom na to da je zainteresiranih bilo puno te je dosegnuta granica za raspoloživa sredstva. Prema nekim procjenama, zahvaljujući projektu Zaželi, na otocima i u ruralnim sredinama radit će 7500 žena starijih od 50 godina, koje će skrbiti za čak 30.000 kućanstava u kojima borave stare i nemoćne osobe. A o starim i nemoćnim osobama skrbit će i donedavno nezaposlene žene s područja općine Stari Mikanovci, koje su upravo kroz program Zaželi pronašle posao barem na 2 godine. Općini je u tu svrhu iz Europskog socijalnog fonda osigurano nešto više od 1.850.000 kuna. O 75 korisnika u naredne 2 godine brinuće 10 žena. Općina Stari Mikanovci se u cilju smanjenja nezaposlenosti žena u nepovoljnom položaju te povećanja kvalitete života i prevencije prerane institucionalizacije osoba u starijoj dobi, osoba u nepovoljnom položaju te osoba sa invaliditetom odlučila na uključivanje u program Zaželi. U suradnji sa Zavodom za zapošljavanje i Centrom za socijalnu skrb Vinkovci napravila je analizu stanja ciljnih skupina i krajnjih korisnika sukladno uvjetima poziva na dostavu projektnih prijedloga. Program Zaželi uključuje zapošljavanje, socijalnu uključenost i obrazovanje, 3 stupa koja omogućavaju kvalitetan i uključiv život u zajednici. Tu priliku su prepoznali i Mikanovčani i uključili se u projekt vrijedan 1.852.000 kuna. Nama to kod zajednice, odnosno meni kao načelnik koji se to puno znači, znajući da imamo velik broj umirovljenika, velik broj samačkih umirovljenika i znajući da imamo sad jednu sigurnost sljedeći vremenski period, znači od 2 godine. Jedan od ciljeva i očekivanih rezultata ovog projekta je i obrazovanje i osposobljavanje žena iz ciljanih skupina koje će pružati potporu i podršku starijima i osobama u nepovoljnom položaju. Svaka žena će u ovom programu, u ovim novcima koje smo dobili, moći odraditi edukaciju, odnosno prekvalifikaciju da danas ide za neko novo zaposlenje i to će sigurno pomoći ženama i dobit će novo zvanje ili novu prekvalifikaciju. Zaposlili smo baš žene u nepovoljnom položaju. Kod nas u općini su znači samo žene iznad 50 godina. Većinom su te žene znači u lošem imovinskom stanju, situacija nije bajna, ali evo, hvala Bogu, uspjeli smo im izaći susret maksimalno kako njima, tako i korisnicima kojima je potrebna pomoć. Kroz projekt je zaposleno 10 žena na 2 godine, a sve one pružat će pomoć i njegu za 75 korisnika. Najvažnije od svega je da naši korisnici sad tek dobivaju pakete, znači u iznosu do 200 kuna mjesečno, to su higijenske potrepštine, ono nešto najnužnije što im je potrebno. Ono što je još važnije, na lica ovih žena vraćen je osmijeh. Jako mi je dobro došao ovaj posao. Nakon 20 godina sam ostala bez posla, znači sa 55 godina starosti i 20 godina radnog staža. Marija ističe kako osim pomoći starijim osobama, ponajviše valja istaknuti njihovu potrebu za društvom. Da, društvo, ujutro one već skuvaju kavu i nas čekaju da dođemo i onda sjedimo, razgovaramo i poradimo što treba, odemo u ljekarnu, u poštu, sve što im treba, sve. Jedna od zaposlenih žena je i Marica. Srčano se prihvatila posla. Pomažemo kod baka, idem, imam 8 korisnika. Čujte, što treba to se uradi, što ne. Njima više treba društvo, razgovori i tako. Psihička, ono što kaže, podrška i moralna i sve. Njima treba društvo jer su većinom sami. Djeca su svak na svoj putem otišu, tako da onda mi im dobro dođemo. I društvo i pomoć itekako dobro dođu. Projekt Zaželi mnogima je do sada vratio osmijeh na lice i vjeru u bolje sutra. Nakon puštanja 24 jedinke jelena u šume Spačvanskog bazena, prekogranični projekt Hrvatske-Srbije Forest Flow ide dalje. Ovoga puta projektna aktivnost usmjerena je prema učenicima osnovnih škola s područja Gunje, Račinovaca i Rajeva sela, a sve s ciljem testiranja djece koliko znaju o zaštiti okoliša, poplavama i gospodarenju šumama. Kroz ples i pjesmu učenici osnovne škole Antuna i Stjepana Radića iz Gunje uče kako zaštititi prirodu koja ih okružuje. Naučili smo da moramo čuvati okoliš.
A znaš li kako se čuva okoliš? Ne baca se smeće. Sadi se novo drvo i cvijeće. Moramo štedjeti vodu i paziti ju, a šume moramo isto tako da ih pazimo i ne smijemo bacati smeće po šumama i vode. U teoriji ovi učenici jako dobro znaju kako se štiti okoliš, bori od poplava i gospodari šumama, a to su potvrdili na ovome infodanu u okviru prekograničnog projekta Forest Flow, realiziranog i pokrenutog između Hrvatske i Srbije nakon doživljenih poplava 2014. godine. Ovo je nešto što je nama zaista dobro došlo da se podsjećamo blago, da ne zaboravimo naglo, a ujedno ovako nešto što je edukativno, što je kreativno, u svakom slučaju mojoj djeci je jako dobro i ja to uvijek podržavam i volim. Ova aktivnost za cilj je imala svojevrsno testiranje djece kako i na koji način gledaju na prirodnu katastrofu koja je njihovo mjesto i ljudima prije 4 godine donijela velike nevolje. Vidjeli smo zapravo da je reakcija odlična, znači oni sad znaju i kako reagirati u slučaju poplava, ali što je najvažnije i dalje vole šume, cijene vode i posve su pozitivni prema tom odnosu i čak imaju taj odnos prema čuvanju prirode, jedan rekla bih i zdraviji nego što su naše generacije i vjerujem da će ostane li ovako zemlja zaista biti u boljem stanju. 1.400.000 eura iz IPA prekograničnog programa vrijednost je ovog zajedničkog projekta Hrvatske i Srbije, čija je realizacija započela još u kolovozu 2016. godine, a čije je trajanje 24 mjeseca. Edukacija učenika Gunje, Račinovaca i Rajeva Sela bila je samo jedna u nizu projektnih aktivnosti. Ono što se htjelo postići samom edukacijom bila je edukacija najmlađih uzrasta od 1. do 4. razreda osnovne škole o opasnostima u poplavama, o načinu postupanja u slučaju poplave, također o biološkoj raznolikosti i spačvanskim šumama koje se nalaze, koje su najvrijednije šume u Hrvatskoj, Europi, možemo reći skoro i u svijetu. Projekt koji za cilj ima podizanje javne svjesnosti o poplavama, bolju i jaču zaštitu ljudi i prirodnih dobara, polako ali sigurno bliži se svome kraju. Ono što je još ostalo i vrlo bitno u projektu je kreiranje, tu smo evo pri kraju, kreiranje akcijskih planova interventnih timova između Vojvodina šuma, Hrvatskih šuma, Voda Vojvodina i Hrvatskih voda, gdje mi tekstualno i napismeno opisujemo komunikaciju u slučaju budućih poplava koga treba kontaktirati, ono što je izostalo u poplavi 2014. godine. Akcijski plan kao takav vrednovat će se krajem travnja u Vojvodini na završnoj aktivnosti u organizaciji Voda Vojvodine, gdje će biti upriličena zajednička pokazna vježba interventnih timova. U sklopu 23. lutkarskog proljeća u Vukovarsko-srijemskoj županiji u Vukovaru su dodijeljena priznanja za životno djelo na području hrvatskog lutkarstva. Laureati za 2018. godinu su Jasminka Mesarić i Đuro Rojić. Prvi dan 23. lutkarskog proljeća završio je u Gradskom muzeju Vukovar dodjelom priznanja Zvonko Festini za životno djelo. Osobita čast stati u red ljudi koji su svojim radom na području hrvatskog lutkarstva, ali i kulture i umjetnosti uopće ostavili neizbrisivi trag, pripala je prvakinji Hrvatskog centra Unima, Jasminki Mesarić. Dodijeljeno je priznanje za doprinos umjetnosti hrvatskog lutkarstva. Poslije te plejade imena koja su dobila prije mene nagradu, nekako u čovjeku izazove jedno strahopoštovanje prema dodijeljenoj nagradi i prema onomu što ona znači. Umjetnost je ipak moja strast, a ako moram suziti na osnovno, onda je to kazalište. Riječi su to lutkarskog glumca, pisca, scenarista, prevoditelja i još puno toga, Đure Rojića, dobitnika priznanja za životno djelo za doprinos glumačkoj umjetnosti hrvatskog lutkarstva. Sama nagrada, ne skulptura, nego nagrada, je na neki način završetak mog jednog razdoblja u životu kazališnu. Na sreću, s radom će nastaviti i dalje. Ja sam osnovao lutkarsko kazalište koje se, odnosno ne kazalište, lutajuće kazalište koje je i lutkarsko i i radit će se živa scena. Imam već 2 predstave napravljene i mislim tamo negdje kad ostarim onda ću možda se malo i odmoriti.
Ovogodišnja dobitnica priznanja za životno djelo može se pohvaliti kako je od samih početaka uključena u rad Lutkarskog proljeća, te se prisjetila tih davnih prvih koraka. Kada se rodila ideja da se ova manifestacija, ovaj festival osnuje, sam radila u dječjem kazalištu Branka Mihaljevića u Osijeku i od, ne znam, čini mi se da smo bili 3 ili 4 kazališta tada na tom prvom vukovarskom utkarskom proljeću i svega nekoliko predstava smo imali prigodu odigrati. Uz priznanje za životno djelo dobitnici su sa sobom ponijeli statuu Šokca, rad akademika Zlatka Boureka, koja značaj nagrade čini višestrukim, daje joj osobniju notu. Tu skulpturu je izradio Zlatko Bourek, moj prijatelj dragi, i ja sam je vidio prije naručitelja kad je on izradio, odnosno ovaj predložak za odljev. A osim toga, po njegovoj narudžbi ja moram danas imati kravatu. Nisu ovo jedina priznanja koja se dodjeljuju na Lutkarskom proljeću. U sklopu 3. susreta književnika za djecu i mlade u Vinkovcima će biti održano proglašenje najboljih radova književnog natječaja Tena i Tenica za najbolji dramski tekst pisan za Lutkarsko kazalište i kazalište za djecu uz dodjelu priznanja i recitatorsko čitanje nagrađenih tekstova. Imali smo najprije proljeće usred zime, sada imamo snijeg na prvi dan proljeća. Klimatske promjene nagovještavaju nam da su u budućnosti moguća iznenađenja kada je riječ o vremenskim prilikama. No ništa nam ne nagovještava hoćemo li u budućnosti biti sretni. Sada, prema nekim istraživanjima, i nismo baš. Hrvati su na ljestvici sreće tek na 82. mjestu. Povodom Međunarodnog dana sreće na koji nam je započelo proljeće, koje podsjeća na zimu, provjerili smo što je to zbog čega nismo pri vrhu ljestvice sreće. Danas proljeće, ko bi rekao. Prvi dan zime. Ovo više kao da ide Božić, a ne proljeće. Iako smo u školi učili da proljeće počinje 21. ožujka, s obzirom na zemljinu vrtnju oko sunca i računanje vremena, datum prvog dana proljeća ili ekvinocija pomičan je i to čak može šetati za cijeli jedan dan. Tako je proljetni ekvinocij ove godine nastupio dan ranije, pa nam je u 17 sati i 15 minuta počelo proljeće. Ali gledajući vremenske prilike, zima još traje. Zima, hladno je. I šta da kažem, skroz se vrijeme promijenilo. Skroz mi je hladno. Nadam se da će se promijeniti uskoro. Pa i neće baš. Iako je kalendarski počelo proljeće, prave zimske uvjete imat ćemo barem do petka. No utješno je da u noći na nedjelju počinje ljetno računanje vremena, pa će s pomicanjem kazaljki na satu dani biti duži, a nadamo se uskoro i topliji. Sad još ima snijega, ali je sve dobro još. Ja volim i snijeg, i ljeto, i proljeće. Ovakvo razmišljanje zasigurno je preduvjet za sreću. A današnji dan, osim što je prvi dan proljeća, ujedno je i Međunarodni dan sreće. Ujedinjeni narodi proglasili su ga 2012. godine. Prema UN-ovom godišnjem istraživanju Hrvati i nisu baš sretni. Među 156 zemalja nalazimo se na 82. mjestu, a prije nas su gotovo sve susjedne zemlje, iza je jedino Bosna i Hercegovina. Jednostavno depresija vlada među ljudima, više se toliko ni ne družimo kao nekada i ja sama po sebi osjetim to da sam već takva. Jednostavno nemaš volje za životom. Cilj obilježavanja Međunarodnog dana sreće povećati je svijest o važnosti potrage za srećom i dobrobiti svjetskog stanovništva, s obzirom na to da je potraga za srećom temeljni ljudski cilj. Taj cilj u današnje vrijeme mnogima je nedostižan. Ova situacija i ovo ne sviđa mi se nikako. Mladi odlaze, evo prazan grad. Ja gledam po trgovinama, samo mi stari penzioneri. Nema, pravo da vam kažem, srce me boli. Sreća bi bila kad bi svi mladi imali posao, da ne moraju ići van kako idu. Kada je proglašen Međunarodni dan sreće, 193 zemlje su glasale za i donijele rezoluciju koja preporučuje pravilan i uravnotežen gospodarski rast koji se temelji na održivom razvoju, iskorjenjivanju siromaštva i poticanju sreće i blagostanja svih naroda. Upravo to bi usrećilo ovu majku čije dvije kćeri traže posao, a nepotizam je, kaže, najviše čini nesretnom. Bile su prije tjedan dana na nekom razgovoru i mislim razgovor je jedan razgovor drugi, da bi na kraju se već znalo ko će biti primljen. To me smeta zato što onaj ko ima nekoga, taj će dobiti.
Brojne su definicije sreće, ali jedno im je zajedničko. Osjećaj je individualan i za svakoga je sreća nešto drugo. Svakako stoji i ona, nije sretan tko puno ima, nego onaj tko malo treba. Pa ne čudi onda što su najmlađi i najsretniji. A za mene je sreća kad izađem van sa prijateljima se igrati. Ako je za vas sreća po ovakvom sve samo ne proljetnom vremenu biti kod kuće, onda svakako ostanite uz program Plave Vinkovače. Vinkovačke, ako vas sretnima čine emisije o sportu, onda ste na pravom kanalu. U 20 sati počinje emisija Županijski nogomet koja donosi najnovije vijesti sa lokalnih terena. Hvala što ste večeras bili s nama. Doviđenje.